Dragi naši, dobrodošli u naš video, na naš kanal. Danas vam govorim o krštenju gospodinovom. O povijesti blagdana. Prema sinoptičkim evanđeljima, sveti Ivan Krstitelj krstio Isusa na rijeci Jordan. Kada je Isus izašao iz vode, molio se, ugledao otvoreno nebesa i Duha Svetoga poput goluba gdje silazi na njega, a glas se zaorio s nebesa: "Ti si sin moj, ljubljeni, u tebi mi sva milina." Vrhunac Isusovog skrovitog zemaljskog života bio je krštenje na Jordanu. Tada je započeo njegov javni život. Isus se nije trebao krstiti zbog toga da mu se oprosti istočni grijeh. Kao čovjek je od začeća bio pun Duha Svetoga. Božanska osoba je oduvijek, od vječnosti, jedno s Ocem i Duhom Svetim. Ali u ranjenjem u vodu, kod krštenja na Jordanu, solidarizira se s griješnicima. Simbolizira nastajanje nečeg novog što prije nije postojalo. Tim činom Isus navješta da će zbog grešnika ići do kraja, da će umjeti za njih. Blagdan. U tradiciji katoličke crkve blagdan se prije slavio 13. siječnja, a sada se slavi u prvu nedjelju nakon 6. siječnja. Nakon ovog blagdana završava božićno vrijeme, a započinje crkveno vrijeme kroz godinu. Istovremeno, spomen Isusova krštenja uključen je i u svetkovinu bogojavljanja, koja se slavi 6. siječnja. Evo, to je to. Dragi naši, mi smo završili sa našim videom. Do idućeg puta.